Izraelsko pitanje. Od objavljivanja prvog izdanja ovog sveska pojavila se kritika, i to posebno ovog poglavlja, u engleskom časopisu The Banner of Israel. Posvećenom teoriji da su anglosaksonski narodi predstavnici 10 izgubljenih plemena Izraela. Sljedeće se pojavilo 1891. u prosinačkom izdanju našeg časopisa. Mi to objavljujemo ovdje, vjerujući da će biti od interesa, budući se dotiče dodatnih točaka, kako slijedi. Citiramo. Uredniku časopisa The Banner of Israel. Dragi gospodine, obratio sam pažnju nedavnom članku u vašem časopisu, koji je, pregledavajući studije pisama Treći svezak, i posebno njegovo ukazivanje na anglo-izraelsko pitanje u povezanosti s povratkom Židova u Palestinu, i budući da mi se čini kako se očekuje odgovor, požurio sam odgovoriti ukratko. Točka rasprave vrti se oko pitanja jesu li, nakon razdvajanja 10 plemena od 2 plemena Izraela u danima Roboama, oni ikada postali ujedinjeni, bilo stvarno ili uračunato. Vaš dopisnik tvrdi da nije bilo ponovnog ujedinjenja i da ime Izrael od tog datuma pa nadalje pripada isključivo deseterim plemenima, a ne dvama plemenima, Judi i Benjaminu, poznatima kao Židovi. Ova se pogreška čini neophodnom za njegovu teoriju, da su anglosaksonski narodi tih 10 plemena i da je njihov napredak zbog te činjenice. Mi držimo da je od razdoblja 70 godina opustošenja i posebno nakon povratka iz babilonskog zarobljeništva Izrael bio prepoznat od Boga kao jedan, uključujući sve iz svakog plemena koji su poštovali Božje obećanja i vratili se u Palestinu kad je Kir izdao svoju odluku dopuštenja. Mi držimo da svi oni koji se nisu vratili nisu bili od izraelske zajednice, niti pravi Izraelci, nego da su oni od tada bili računati kao pogani. Mi također potvrđujemo da će ti izgubljeni, koji nisu bili pravi Izraelci, zahtijevati priznanje i blagoslov pod novim savezom tijekom dolazećeg milenijskog doba, a ne tijekom evanđelskog doba. Na nekim mjestima čini se da ima laganog nerazumijevanja naše pozicije. Mi ne poričemo da se je 10 plemena odvojilo od 2 plemena, niti da je 10 predstavljajući većinu zadržalo kao takvi izvorno ime svih Izrael. Niti da su 2 plemena postala poznata kao Juda, niti da je bilo značajnog uzroka za razdvajanje, niti da je to bilo u skladu s Božjim planom za njihovu stegu, niti da je 10 plemena otišlo u zarobljeništvo nekih 70 godina prije 2 plemena, niti da Bog moguće ima neki dio blagoslova za potomke 10 plemena, isto tako kao i za one od 2 plemena i za sve narode na zemlji, tijekom vremena obnove svega što je od postanka svijeta govorio Bog na usta svih svojih svetih proroka. Dijela 3. poglavlje 19. do 21. redak. Ono što mi tvrdimo je da je veliki učitelj bio u pravu kad je objavio da je spasenje od Židova, i da je veliki apostol bio u pravu kad je izjavio da je Boži red, slava, čast i mir svakomu tko čini dobro, najprije Židovu pa poganinu, jer kod Boga nema pristranosti. Rimljanima 2. poglavlje 10. i 11. redak. Naše razumijevanje toga je da je nakon babilonskog zarobljeništva ime Židov postalo sinonim za Izraelca i da je uključivalo sve koji su držali zakon i nadali se ispunjenju abrahamskih obećanja,
uključujući neke iz 10 plemena, isto tako kao i prozelite iz pogana, sve koji su bili obrezani. Čak što više, čak i za vrijeme pobune 10 plemena, svi pojedinačni članovi tih plemena nisu se priključili. Neki su ostali vjerni kraljevstvu Jude i nastavili su živjeti među Židovima. Prva kraljevima 12.17. Mi smo utvrdili i ukazali na značajnu činjenicu da su se naš gospodin i apostoli obraćali 12 plemenima pod jednim imenom, Dom Izraelov. I to također govoreći izravno ljudima koji žive u Jeruzalemu, koji su, što će svi priznati, uglavnom bili od plemena Jude, ali dijelom od svih 12 plemena. Činjenica da su se gospodini i apostoli tako obratili 12 plemenima kao jednoj naciji i primijenili proročanstva na njih kao takve, čini nam se posve dovoljnim razlogom da i sami činimo isto. Da citiramo tekstove iz Svetog pisma koji utječu na različite faze ove teme, zahtijevalo bi mnogo prostora. Ali tko god uzme primjerak Jangove konkordancije i okrene na treći svezak, stranica 528, i zapazi različita mjesta na kojima je riječ Izrael korištena u Novom Zavjetu, imat će ono što se čini kao neodoljiv dokaz da Dom Izraelov više nije bio smatran od našeg gospodina i apostola samo kao 10 plemena, nego kao što je već izraženo, sav Izrael. Posebno zapazite sljedeće tekstove. Matej 80, 10, 6, 15, 24, 31, 27, 9 i 42, Marko 12, 29, 15, 32, Luka 1, 54 i 68 i posebno redak 80. Također drugo poglavlje 25, 32 i 34 redak i 24. poglavlje 21. redak. Također pažljivo zapazite Ivan 1. poglavlje 31. i 49. redak, 3. poglavlje 10. redak, 12. poglavlje 13. redak. Također dijela 2, 22 i 36, 3, 12, 4, 10 i 27, 5, 21, 30 i 35, 13, 16 i 24, 21, 28, Rimljanima 9. poglavlje 6. i 31. redak, 10. poglavlje 19. redak, 11. poglavlje 25. i 26. redak, 1. Korinčanima 10.18, Galačanima 6.16, Efežanima 2.12, Filipljanima 3.5 i Hebrejima 8.8. Spasenje je od Židova ili Izraelaca koji čuvaju savez u smislu da je pod broj 1 naš gospodin Isus, spasitelj, došao u toj liniji. Drugo, da je ostatak tih Židova, apostoli i većina od rane crkve, nazvanih ostatkom Izraela u Rimljanima 9.27 i 11.1, 5 i 7, postao slugama pomirenja da nose poruku poganima. I treće, da je gospodinova priprema ta da će u budućem dijelu obnove tjelesni Izrael oporavljen od sljepoće biti korišten kao medij kroz koji će struje spasenja izlazeći iz proslavljenog duhovnog Izraela poteći svim narodima na zemlji, kao što je pisano, jer će iz Siona, a to je evanđelska crkva ili proslavljeni duhovni Izrael, zakon izići i riječ gospodinova iz Jeruzalema, odnosno ponovno uspostavljenog tjelesnog Izraela. Knjiga proroka Izaije, 2. poglavlje, 3. redak. No, u svakom slučaju, 10 plemena je izuzeto iz toga i iz svih takvih obećanja, jer niti Sion, niti Jeruzalem, niti predodžbeni, niti stvarni, nije pripadao njima. Da bi uopće imali udjela u savezu sklopljenom s Abrahamom, oni moraju ili biti ujedinjeni sa duhovnim Izraelom, kojemu je lav iz plemena Jude glava, ili moraju postati
povezani s doslovnom Judom u Jeruzalimu da bi sudjelovali u njegovom udjelu u dolazećim vremenima obnove, jer Gospodin će najprije spasiti šatore Judine, Zaharija 12.7. Izgleda da argumenti vašeg dopisnika mogu biti sažeti u sljedećim izvacima koje citiramo iz vašeg časopisa. On kaže, što se tiče nepovratničkog Izraela, usporedba Jeremije 29. poglavlje 1. 4. i 10. redak sa Ezrom 1.1 pokazuje da je Kiro proglas bio u ispunjenju proročanstva koje je isključivo ukazalo na Židove. I iz Ezekijela 4. poglavlje 3. do 8. redak je očito da se izraelski pojam zatočeništva imao proširiti daleko izvan Jude. Uopće nema dokaza da je 10 plemena bilo obuhvaćeno Kirovom ponudom. Mi moramo prigovoriti na te izjave i zatražiti od vaših čitatelja da mnogo pažljivije razmotre citirani tekst. Jeremija 29. poglavlje od 1. do 10. retka ne savjetuje narod da se ugnjezde, nikada ne očekujući povratak u Jeruzalem, nego da bi se trebali učiniti ugodnim dom u Babilonu, zato jer će tu biti 70 godina, mnogo duže razdoblje zatočeništva od bilo kojeg koje su prije doživjeli. Ezra 1.1 ne ograničava na pripadnike Jude prednost ili slobodu povratka. Baš naprotiv, treći redak objavljuje da je Kir proširio ponudu. Tko je među vama od svega njegova naroda? Redak četvrti ponavlja i tko god i čini poziv raširen širom svijeta, koji je bio pod Kirovom vlašću, riječima u bilo kojemu mjestu. I redak peti objavljuje da se nisu odazvali samo poglavari Jude i Benjamina, nego također svećenici i leviti sa svima onima kojima je Bog podigao duh. Naime, svima čija su srca poput Šimunovog bila iščekivala utjehu Izraelovu. Među takvima su bili neki iz 10 plemena, čak i ako ih je bila samo nekolicina. Naprimjer, među onima koji su sa Šimunom čekali u hramu na utjehu Izraelovu bila je proročica Ana, kći Fanuelova iz Ašerova plemena, Luka 2.36. Što se tiče navoda iz Ezekijela 4.3-8, nikakva sugestija nije ponuđena za to kada će 40 godina na Judi ili 390 godina na preostalom Izraelu biti ispunjeni. Vaš dopisnik previđa činjenicu da premda je ta nevolja podijeljena u dva dijela, ona je sva prikazana kako dolazi protiv jednog naroda, što je ilustrirano s jednim glavnim gradom Jeruzalemom, koji je bio prikazan od proroka kao dio njegovog zornog poučavanja. Neki pretpostavljaju da je pouka ta da Boži gnjev protiv 10 plemena datira od vremena pobune, kad su oni otišli u idolopoklonstvo oko 390 godina prije opustošenja Jeruzalema i da je gnjev protiv dva plemena datirao od 40 godina prije opustošenja, kada su pod Manašeom dva plemena postala idolopokloničkima, i da je Boži gnjev prestao ili bio smiren okajanjem njihovih grijeha kroz potpuno uništenje Jeruzalema i zemlje. Ako bi to bilo tako, njegova se naklonost vratila dok su oni bili u Babilonu. Svima koji su cijenili njegova obećanja i čekali da istekne 70 godina opustošenja, da se mogu vratiti Božjem obožavanju u njegovom svetom gradu i hramu. Mi isto ga odgovaramo da nema dokaza da su spremni, vjerni iz 10 plemena bili spriječeni i da se nisu vratili u svetu zemlju nakon njenih 70 godina opustošenja. Baš naprotiv, dokaz pokazuje da su oni imali slobodu vratiti se i da su je neki od njih iskoristili. Nakon što je citirao iz studija Svetog pisma, treći svezak, oni 10 plemena napustili su Izraelski savez i postali idolopoklonicima, nevjernicima i praktički poganima. Vaš dopisnik nastavlja,
To je savršeno točno. 10 plemena se je odmetnulo i službeno su se razveli od Mojsijevog saveza, Jeremija 3.8. Ali on previđa prateći dragulj, naime oni su trebali biti ponovno udani u novi i bolji savez, Izaija 54.4-8, Hošeja 2.7-19 i Jeremija 31.31-33. Izraelci su zaista praktički bili pogani i cijenjeni su pogani do današnjeg dana, ali to je suglasno sa proročanstvom, jer Efraimovo mnoštvo naroda jesu gojim ili nominalni pogani, 1. Mojsijeva 48.19. I djeca Efraim Izraela, koji se ne može izmjeriti niti prebrojati, jesu potomstvo Loamije ili nominalni pogani. Hošeja 1. poglavlje 9. i 10. redak.